Naravno, Akademija vas nekako pozdravlja u ovom svečanom trenutku otvaranja eto našeg gradilišta ovdje. Naša neorenesansna, znači neofirentinska renesansna palača preživjela je potres 1880. Bila je nešto ranije građena, znači 1880. Ali nije imala većih problema i većih oštećenja. I eto, živjeli smo 140 godina s njom, sa tom prekrasnom, najljepšom zapravo građevinom i palačom, ovim ekscepcionalnim atrijem u kojem smo imali toliko kulturnih zbivanja, toliko eto, povijesti Akademije je ovdje i to sjećanje i ta memorija, nažalost, sada, eto, s jedne strane, nažalost, prestaje za neko vrijeme, jel? Ali dobiva jednu novu ulogu, a to je konstruktivna obnova. Mi sad osiguravamo u palaču konstruktivno, znači od sljedećeg potresa. Ali to ne znači da nakon tog završenog konstruktivnog dijela mi možemo odmah početi raditi. Ne. Sad ide oni radovi. Poslije toga cjelovite obnove, fine, a vidjeli ste da su i naši predstavnici grada i našeg Zavoda za zaštitu i konzervatori otkrili niz lijepih fresaka, niz lijepih oslikavanja još od Hermana Bolea koje su ovdje i koje će zahtijevati jednu veliku obnovu. U tom smislu zapravo će biti jedan restauratorski eksperiment. Toliko sa moje strane kao predsjednika Hrvatske akademije. Znači, mi nekako pozdravljamo to sve, pratit ćemo, mi smo ovdje i želimo svima koji su sudjelovali u ovoj misiji ili koji sudjelovali i koji će sudjelovati, želimo sreću i profesionalnu sigurnost. Pod okriljem Instituta IGH sudjelovala je izradi ovog projekta. Moram reći kao arhitekt i projektant, kad se nađete u ovom prostoru, da zaista osjećate strahopoštovanje prema ovakvoj kući u kojoj se nađete i to vam je jedan od prvih polazišta kad krećete u projektantsku intervenciju na ovoj kući. Mogućnost projektantske intervencije na ovakvim zdanjima se događa samo u iznimnim slučajevima, pa se tako evo nama dogodilo da imamo čast, priliku, obavezu da obnovimo ovu kuću postupkom cjelovite obnove nakon zagrebačkog potresa. Analiza mogućnosti konstrukcije došlo do rješenja gdje se sa izvedbom 4 jezgre uglovima ove zgrade rješava potpuno ojačanje zgrade u smislu statičke stabilnosti, mehaničke otpornosti i konstrukcije. A na svim ostalim dijelovima su intervencije minimalne u smislu sanacije zatečenih običnih zidova, jer moramo znati da je ovo kuća građena opekom, da su je međukatne konstrukcije najvećim dijelom drveni grebnici, izuzev ovog podrumskog dijela i dijela atrija gdje su to zidani svodovi. Nismo još spomenuli kome smo predali u ruke, a izvoditelj, izvođače, evo ovdje piše, ne, poznata firma zagrebačka Mešić.com i oni će zapravo to izvoditi. I to otprilike bi bilo, a sad ako imate kakvih pitanja, mi smo spremni vam odgovoriti.